Ovi su dana okončani zemljani građevinski radovi na rekonstrukciji sportskog centra u Fažani, koji se nalazi uz dječji vrtić Sunce i osnovnu školu Fažana, čim će dovršetkom djeca i mladi s područja općine dobiti novo mjesto za druženje i kvalitetne uvjete za sportske aktivnosti. Ostaje za izvršiti postavu završnih obloga i to specijalnih guma za igrališta i akrilnih sistema, što se planira učiniti u roku od 10 dana. Nakon toga će se iscrtavati oznake i postavljati oprema na igralištu. U obnovljenom sportskom centru biti će moguće istovremeno odvijanje nekoliko različitih sportova. Uz to imati će i novu rasvjetu koja će omogućiti da se sportske aktivnosti mogu odvijati i u večernjim satima, te manju tribinu za razne priredbe i manifestacije. Projekt rekonstrukcije i opremanja sportskog centra vrijedan je 140.000 eura, za kojeg je od Ministarstva turizma i sporta na temelju javnog natječaja općina Fažana dobila 36.440 eura. Izvođač radova je zagrebačka tvrtka Edel Sport, a rok njihova dovršetka je sredina travnja. S novom opremom i višefunkcionalnom namjenom, obnovljeni sportski centar zasigurno će privlačiti još veći broj djece i mladih na bavljanje sportom. Spomenimo i to da su ovih dana okončani radovi na rekonstrukciji nekoliko prometnica u dijelu naselja Valbandon. U proteklih nekoliko mjeseci komunalac Fažana imao dosta jedan intenzivan period rekonstrukcije lokalnih cesta i sve su se odvijale rekonstrukcije na području naselja Valbandon. Od Pinete treći ogranak do Male Vale, Male Vale Jug, Male Vale Čizma, ali i same Šurida. Zadnja dionica koju smo rekonstruirali je upravo Male Vale Jug i ono što je bitno za istaknuti da je na taj način rekonstruirano gotovo 2 km lokalnih cesta, za što je komunalac Fažana uložio 160.000 eura. Direktor komunalca Fažana najavio je da su u planu daljnje rekonstrukcije općinskih prometnica.